Iza grada Jastrebarskog iznimno je uspješna sportska godina. Ostvareni su mnogi značajni rezultati na raznim državnim i europskim natjecanjima, pa je gradonačelnik Zvonimir Novosel odlučio najuspješnijim sportašima i perspektivnim mladim nadama zahvaliti na prigodan način i uručiti im nagrade i priznanja za sav njihov trud. Cilj sporta u svakom gradu je omogućiti mladim građanima dostupnost i raznovrsnost aktivnosti, kontinuirano ulagati u stručno usavršavanje trenera i raditi na unapređenju sportske infrastrukture. Jaska je mala sredina, ali trudi se zadovoljiti na svim ovim poljima, što je vidljivo i na rezultatima njenih perspektivnih mladih sportaša. Pa evo, cijelu proteklu godinu držimo drugo mjesto na tablici prve Hrvatske stolnoteniske lige, ne samo prošle godine, već nekoliko godina unazad. Kako si zadovoljna sa uvjetima za rad ovdje u Jaski i kakva je uopće konkurencija u stolnom tenisu? Pošto sam ja iz Varaždina i ovo mi je druga sezona koju igram, zaista sam zadovoljna i planiram dalje igrati za ovaj klub i nadam se i takvim rezultatima dalje. Pa ja sam u sportu 18 godina, znači od 99. godine bio sam skroz mali onaj početnik. I evo, jednostavno sam kroz godine prošao sve uzraste i već sam tu pozicioniran jedno u seniorsku, od kad sam ušao u seniorsku kategoriju sam u samom vrhu u Hrvatskoj i tako i u Europi i u svijetu. Ono što predstavlja velik problem je sustav financiranja sporta. Sve je spalo na parcijalno individualno financiranje jedinica lokalne samouprave koje se onda snalaze kako znaju, istaknuo je predsjednik Jaskanske sportske zajednice. Ne postoji u državi sustav financiranja da se zna šta se financira iz Hrvatskog olimpijskog odbora, šta to spada u županiju, šta to spada na jedinice lokalne samouprave. Iz takvog razloga općenito na našem i državnom nivou imamo velikih problema sa financiranjem sporta. Mi smo u sportskoj zajednici posložili, mogu reći, izuzetno dobro tu priču. Sufinanciramo se i surađujemo sa svim relevantnim institucijama, što nam omogućava i povećanje nekog proračuna, odnosno našeg proračuna vezano uz ulaganje u sportsku infrastrukturu. I to su sve preduvjeti da će u sljedećim godinama i uvjeti za treniranja i za sport biti sve bolji i bolji. Pomoć svim jaskanskim klubovima i udrugama, kako financijsku, tako i na svim ostalim poljima, ponudio je i gradonačelnik Novosel. Svjestan važnosti razvijanja sporta u zajednici, nada se da će u godinama koje slijede moći pridonijeti stvaranju još boljih i kvalitetnijih uvjeta. Nitko od vas nije rezultate koje ste osvojio preko noći, nitko do tog vrha ili do rezultata do kojeg ste došli, niste došli u jednom danu, čak niti u jednoj godini. I dobro znate koliko vam znači podrška ljudi koji vas okružuju. I trenera, i kluba, i prijatelja, i životnih suputnika, pa i grada. I evo, mogu biti ponosan kao čovjek koji upravlja gradom, upravlja i novcima ovoga grada, kojeg nikad dosta, vjerujte, za bilo koju aktivnost i bilo koji resor, ali mogu biti ponosan na ljude poput vas, jer vi ste na neki način ono svijetle točke i pravi primjer kako ljudi trebaju živjeti, kako se trebaju ponašati i da sve ono što postižu u životu postižu isključivo zaslugama, teško i naporno. Uz već spomenute stolnotenisačice koje su zajedno s atletskim klubom Jastreb proglašene najboljim ženskim sportskim ekipama, te Gordana Bakšića koji je proglašen najboljim sportašem, nagrađeni su još i Vedrana Halinčić kao najbolja ženska sportašica, te nogometni klubovi Desinec Prstići i Jastreb sa svojim mlađim pionirima kao najbolji muški kolektivi.